priču od Isusa Hrista, nikad ga nije sreo, nikad nije od njega nijednu riječ čuo i na kraju krajeva napisao sve na drugom jeziku, nego na jeziku kojim je govorio Isus Hrist. Dalje kaže ovdje, ponovo ponavlja, u 30. stihu, 5. poglavlju Ivan, ja ne mogu ništa učiniti sam od sebe. Kaže Isus Hrist da ne može sam od sebe učiniti. Jer to zvuči kao svemogući Bog, čovjek koji kaže da ne može ništa od sebe učiniti, koga Bog naziva po Bibliji sin čovječi. Jer to onda Bog, dalje nastaje i kaže, kako čujemo, onako sudi. Kao što čuje, sudi. Znači, sudi se po onome što se čuje, što se vidi, a ne sudi se po nekom tajnom znanju. Dalje kaže, i kako čujem, onako sudi. I sud je moj pravedan, jer ne vršim svoju volju, nego volju onoga koji me poslao. Pa da je Bog, ne bi govorio da ima neko koga je poslao. Zar može biti neko veći, bolji od Boga, pa da on pošalje Boga? Ko je onda taj koji pošalje Boga? Ovo znači nije monoteizam, ovo je politeizam, ovo je paganstvo, ovo je znači kopirano iz starogrčkih štiva, iz usmenih predaja tamo starogrčke mitologije. Dalje kaže, ima, ako ja svjedočim o sebi, svjedočanstvo moje nije istinito. Kaže, ako samo ja svjedočim o sebi, svjedočanstvo moje nije istinito. Znači, kaže ljudima da samo što on kaže, nije istinito. Znači, mi ovako ne vjerujemo. Mi vjerujemo da ono sve što je rekao Isa alaih selam, znači mi respektujemo, davamo više jeli Isu Kristu, Isa alaih selamu, prava i ljubavi i pravde i vjerujemo mu više nego što mu vjeruju kršćani. Zato što kaže ovdje u 31. stihu 5. poglavlja Ivan, ako samo ja svjedočim o sebi, svjedočanstvo moje nije istinito. Znači, mi vjerujemo, ako je samo on rekao to, Isus Hrist, mi mu vjerujemo. Znači, mi prihvatamo njegovo svjedočanstvo. Mi ne tražimo svjedoke druge. Ako je Isus Hrist, ako je Isus Hrist, a Isa alaih selam, Mesija, on nešto kaže, to je za nas vjera, za muslimane to je zakon. Mi ne tražimo drugo svjedočanstvo. Nama je dovoljno, ali evo po Bibliji nije. On sam kaže, ako samo ja svjedočim, svjedočanstvo moje nije istinito. Kod nas nije tako, mi drugčije vjerujemo. Isto tako vrijedi za svakog vjerovjesnika, za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ako nešto kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je za nas vjera, zakon, Božja objava, prema tome ne treba nikakvo drugo svjedočanstvo, ne trebaju meleki, anđeli da dolaze s neba da svjedoče, niti treba Bog da dolazi da svjedoči, ne treba niko. Znači, govor vjerovjesnika je objava i on se prihvata u potpunosti i to je dokaz, to je govor, znači govor ne treba dokaz. Znači, za govor vjerovjesnika, Allahov i poslanika ne treba dokaz, to je samo po sebi dokaz. Isto tako mi znači vjerujemo više u Isusa Hrista, on kaže u 31. stihu po Bibliji u 5. poglavlju Ivana, ako samo ja svjedočim o sebi, svjedočanstvo moje nije istinito. Mi kažemo, za nas istinito, mi se znači ne slažemo s ovim, da žido, da kršćani traže od Isusa Hrista još nešto, osim onoga što on sam rekao. I nastavlja dalje i kaže, ima drugi koji svjedoči o meni i znam da je istinito svjedočanstvo koji on svjedoči o meni. On tvrdi ima neko drugi da svjedoči o njemu. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svjedoči istinitost Isa alejhi selam, Isusa Krista. I svi muslimani vjeruju u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i vjeruju u Isusa Krista, znači u Isa alejhi selam i sve druge Allahove poslanike i vjerovjesnike, sve druge Allahove robove koje je Allah stvorio i koje je poslao kao milost i kao uputu da rade, znači po objavi da rade po onome što je Allah objavio njima, da budu upućeni i da idu u dženet vječno i zauvijek i da ne budu nikad u džehennemu nimalo. Kaže dalje u 37. stihu 5. poglavlja Ivan, pa i otac koji me poslao sam je posvjedočio meni, vi nikada niste čuli glas njegov, niti ste vidjeli lik njegov. Znači, tvrdi ovdje sad da eto kao ne mora se njemu samo vjerovati. Mi tvrdimo da se mora Isu Kristu samo vjerovati. Tako on kaže, to je za nas zakon, ne treba nikakav svjedok da dođe. Kaže, tvrdi da je otac po njemu posvjedočio. Ali onda kaže, opet pobija to svjedočanstvo, jer kaže, vi nikada niste čuli glas njegov. Kaže, nikada niste čuli Božji glas. Pa kako će onda posvjedočiti? Dalje kaže, niti ste vidjeli lik njegov. Znači, on tvrdi u Novom Zavjetu da nikad nije niko vidio Božji lik. Znači, on nije Bog. Ako kaže da nikad nije niko vidio Boga, Božji lik, ako kaže to, tvrdi to Isus Krist, onda znači da on nije Bog, jer su njega zaista vidjeli. Njega su vidjeli, prema tome on opet nije Bog. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo već naveli u Starom Zavjetu da tvrdi da je stvarno vidio Boga, pogotovo Jakov koji se jeli hrvao i pobjedio Boga, kao što mu Bog sam kaže, da se hrvao i s ljudima i s Bogom i pobjedio i Boga i ljude. Pa mu kasnije dao Bog ime Izrael. Prema tome, on se hrvao s Bogom i vidio Boga. Prema tome, to da niko nije vidio Boga, to nije tačno. I mnogi su tvrde ljude vide Boga i dan danas tvrde kršćan da vide Boga, da vide Isusa Krista, kad su ga proglasili Bogom. Ali evo on kaže da niko nije vidio Boga, pa u koga onda sad vjerovati? U svakom slučaju, ovo je kontradikcija sa Starim Zavjetom.
jer nemoguće da je vamo vidio neko Boga, što kaže, stojim Bogom, pred Bogom licem u lice, gleda Boga u lice, onda kaže da niste vidjeli lik njegov. Ne baš su ga onda vidjeli, onda znači ovo je lažno Isusa Krista, a i Biblija je kontradiktorna sama sebi, znači laže i ovaj ovdje i onaj tamo, što je pisao. Nemoguće da su, da su potpuno kontradiktorne stvari, da su one, uvijek, da su one tačne. E prema tome, kako može biti da je Bog o njemu posvjedočio, kad kaže nisu nikad čuli glas, ni vidjeli njegov lik. Kako onda je to Božje svjedočanstvo? Ne, mi kažemo da ne treba svjedočenje. Dovoljno je to što, što ga je Allah poslao Isa alejhi selama, Isusa Krista, sa istinom, to je dovoljno svjedočanstvo. Znači sve što kaže Isus Hristo je istina kod nas muslimana, ali kršćani, oni traže, kao što se spominje u 31. stihu, traže još dokaza, zato što su malovjerni, kao što i sam Isus Hrist naziva. Malovjerni, pa naziva i sotonom, pa i naziva oni koji slabo imaju vjere, pa i naziva onaj licemjerni rod, pa i naziva razvratnički, jeli, narod, naraštaj i sve tako. Najgorim osobinama ih naziva. Dalje kaže u 46. stihu 5. poglavlja Ivan, jer kad biste vjerovali Mojsiju, vjerovali biste i meni, jer je on pisao meni. Kaže da je Mojsije pisao o Isu Kristu, tvrdi ovdje Biblija. Vamo, kad smo gledali Bibliju, nigdje se ne spominje, nema nigdje govora o Isu Kristu, nigdje se ne spominje, Mojsije ga nigdje ne spominje. Znači ovo je, ovaj dodao laž da je, da je rekao, znači nigdje ga nije Mojsije spomenuo u Novom, u Starom Zavjetu, znači u Mojsijevim knjigama, prvi prvih knjiga Biblije, Mojsijevih knjiga, nema nigdje govora o Isu Kristu. Ne spominje ga, znači ovo je laž, ne spominje ga nikako, i dalje kaže u 47. stihu, ali ako ne vjerujete njegovim spisima, kako ćete vjerovati mojim riječima? Znači oni su nevjernici bili i u spisove Mojsija, Musa alejhi selama, a i ne vjeruju, oni su nevjernici Isusa Krista, ali to je Isus Krist po Bibliji, biblijska verzija. Tvrdi u 46. stihu 5. poglavlje Ivan da ga spominje, da o njemu govori Mojsije. Kad pogledate, kad dođete vam u, jeli, ovaj Stari Zavjet, prva, druga, treća, četvrta, peta knjiga, prvih pet knjiga Mojsijevih, nema nigdje se spominje Isus Krist. Znači ovo isto slagano, izmišljeno, nigdje ga vama Mojsije ne spominje. A ovi, znači, ljudi ne vjeruju ništa. Niti vjeruju u Stari Zavjet, niti vjeruju u Novi Zavjet. A ne mogu ni kršćani da povjeruju da ga spominje Mojsije, kad pogledaš, no, Stari Zavjet nema nigdje spomena Isusa Krista. Nigdje ga on ne spominje. Nigdje. To je jedna stvar. Druga stvar, kaže, znači, potvrda da oni ne vjeruju ni u Stari, ni u Novi Zavjet. I čak i su danas većinom židovi kršćani. To je samo priča da vjeruju, židovi kršćani samo vjeruju da postoji Novi i Stari Zavjet. To vjeruju muslimani. To većinom ljudi na svijetu vjeruju da postoji. Ali da se mora slijediti, se mora vjerovati ono što ima u tekstu, da se mora raditi, potom je to kršćani židovi ne mogu, nisu nikad mogli, će ikad moći raditi. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije i sada ovaj Ivan nastavlja dalje u 6. poglavlju, u prvom stihu da priča, da navodi događaj Isusa Krista, on sam ne zna, on, njemu samom nije jasno. On kaže ovdje, nakon toga Isus je otišao na drugu stranu Galilejskoj ili Tiberijatskog mora. Kaže ovdje dole u komentaru, vidi neku bilješku vamo, ne pada mi na pamet da gledam bilješku, ovaj uopšte ne zna je li to bilo Galilejsko ili Tiberijatsko more. Znači to su dva različita mora, dva različita mjesta. Kaže otišao je na drugu stranu Galilejsko ili Tiberijatskog mora. Ovaj znači ne zna je li ovoga ili ovoga mora. Uopšte ne zna, ovaj što piše, gdje je otišao. Kad ne zna ni gdje je otišao, kako će govoriti šta je rekao, šta je pričao? Kad ne zna ni gdje je otišao, a kamoli šta je tamo rekao, koga je sreo, kako je događaj, šta mu se desilo i tako dalje. Nastavlja znači dalje ovdje u 6. stihu 6. poglavlja Ivan da kaže, ko je rekao da bi ga iskušao jer je znao šta će, što će učiniti? Kaže da je to rekao da bi ga iskušao ili znao šta će učiniti. Tvrdi da je znao šta će učiniti. A naveli smo ovdje u 30. stihu u 5. poglavlju Ivan da kaže, ja ne mogu ništa učiniti sam od sebe. Ovdje ne mora ništa sam učiniti, a ovdje kaže, znao šta će učiniti. On kaže, sam za sebe ne zna, ne može učiniti ništa od sebe, ništa. A vama zna šta će drugi čovjek učiniti. Pa ovo ispada katastrofalna kontradikcija. Od sebe ne može ništa, kaže. Ne mogu, od sebe ne mogu, kaže, učiniti ja ništa sam. A vamo kaže, zna šta će neko drugi učiniti. Pa ni sebi ne znaš šta ti učiniti, ne možeš sebi pomoći, a kamoli da znaš šta će drugi čovjek da učini. Kako to može? I zato ga vas da ovaj, ili
ako bi se kršćani, ovi židovi oslonili na ovo, onda oni mogu da poreknu ovo. I oni kad vide, pogledajte koliko je kontradikcije. Pogledaj ovdje, tvrdi da ne može ništa sam da učini. Hajde dobro, to nije Bog. Onda kaže, zna šta će neko učiniti. Budućnost zna. To samo Bog zna budućnost, to samo Allah zna šta će se desiti, zato što je Allah sve odredio da se desi. Pa od onoga što dobra učine ljudi, zato će biti nagrađeni, a od onoga što zla učine, bit će kažnjeni. Znači, Allah stvara i nas, kao što stoji u Kur'anu, i naša djela, ali čovjek izvršava to djelo. Ako učiniš loše, bit ćeš kažnjen, ako učiniš dobro, bit ćeš nagrađen. Znači, ne može se niko kriti iznad kadera, iznad Allah.